Dobar dan, poštovani gledatelji. U današnjoj emisiji ćemo govoriti o judaizmu, o tome kako svoju duhovnost židovi žive. Sa nama u studiju je rabin židovske zajednice Bet Izrael, gospodin Kotel Dadon. Gospodine Dadon, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Samo kratko, što znači biti rabin? Rabin znači velika odgovornost. Znači biti duhovni vođa jedna skupina, jedna zajednica. Znači biti vođa, biti primjer drugima i kao pravi vođa morate uvijek ići i gledati, biti vizionar, biti uvijek jedan korak naprijed, vidjeti kao što kapetan uvijek mora da gleda kuda idemo, tako treba i voditi, ali to sve govorim naravno u duhovnom smislu, jer u religiji imate ili pad ili idete gore, nema status quo. Kako, na koji način te vizije, odnosno to vizionarstvo rabin ostvaruje? Znate, u životu, kao što idemo pisati zakon, zakon je nešto što ne može predvidjeti sve. Zato imamo sudstvo. Moramo ići na sud kad imamo neki slučajevi koji moramo uskladiti sa zakonom. Jer zakon jednostavno ne može obuhvatiti sve. Isto tako, realnost ili život su toliko bogati da biti židov u realnosti znači da uvijek čovjek pita se mogu li to, smijem li to, može li to. I tu je rabin da rješenje, smije ili ne smije, sukladno židovskom pravu. I to što govorim da realnost razvija, recimo tehnologija, puno toga što se danas mi živimo, prije 100 godina nije toga bilo i to zahtjeva puno pitanja. Iz kojih knjiga rabin crpi znanje koje je potrebno kako bi ga se osposobilo da bude vođa i savjetnik? Rabinska literatura obuhvaća od, naravno, Biblija, pa Talmud, pa onda imamo nekoliko kodifikacije od Maimonides, koji je napisao jedna velika kodifikacija, zove Mišne Tora, pa idemo onda Šulhan Aruh, koji je napisan 16. stoljeća. I uz to svega imamo velika literatura response, koji su rabini zapravo pisali kao pitanje odgovori. Znači, rabini koji su odgovorili na puno različitih pitanja, i ima ih puno, oko 30.000. To je nešto slično kao Talmud, jel? Tamo su isto vode rasprave. I u Talmud se nalaze, naravno, raspravi. I u Talmud se nalaze nekakve pitanje koje su došli iz sveta zemlja u Babiloniji i nazad. Jer kao što znate, imamo dva Talmuda. Onda, babilonski Talmud koji je napisan u Babiloniji, imate tamo, možete naći puno odgovori na pitanje koji su stigli iz sveta zemlja. Tako da literatura, pitanje i odgovori je stara kao što je Talmud star. Ali kroz 2000 godine gdje židovi živjeli u dijaspori, mi kroz te response koji su rabini napisali u svojoj zajednici, ponekad su pitali rabini iz druge zajednice koji su bili puno veći rabini, onda učimo ne samo o židovskom pravu ili šta je odgovor na neke pitanje, nego učimo o njihovi povijest, o njihovim običajima. Puno, puno toga, osim čisto šta je odgovor na neki... Imamo i responsa iz doba holokausta, kad su ljudi htjeli živjeti do zadnje daha kao židovi, pitali su svog rabina kako ponašati. Koji su bili odgovori u takvim situacijama? To su nevjerojatni... mislim, na primjer, ću vam... dva braća su bili na neki marš i jedan, oni su uvijek pazili da se jedan pazi da drugi ne spava. Jer taj koji je spavao,
Gestapo su ih pucali, ostavili su ih. Oni su imali pauze ponekad. I jedan od njih koji je trebao čuvat, zaspao isto. I kad krenuli su, nije uspio probuditi brata, naravno da su ga ubili. I on je godinama živio i osjetio kriv za to. Pa je onda pitao svog rabina šta je njegov status u tom slučaju. Kako on treba... bili su ljudi koji su htjeli spasiti drugi, ali znali da će riskirati svoj život. Pa onda dokud smiju riskirati život da bi spasili drugih? Znači, to su pitanje koje... Da li prije smrti, kad znate da idete umreti, idu tebi ubiti, da li da kažete neki blagoslov prije da te ubiju, jer ubiju samo zato što si Židov, ništa drugo. Pa to na neki način... Blagoslov koga? Ne, to su pitali, jer mi u židovstvu imamo blagoslov za bilo što. Jedete nešto, imate blagoslov za piće, imate blagoslov za hranu, imate blagoslov za miris, imate blagoslov ako idete u WC. Mi svaki dan kažemo oko 100 blagoslova. Tako da Židovi koji su znali da njihovo vrijeme je doista na knap, mislili su da ako idu umreti isključivo zato što su Židovi, to na neki način oni posvećuju Božje ime. Drugo nemaju. I oni su rekli, da li trebamo nešto da kažemo? To su pitali svog rabina. To je nevjerojatno dok, kako kaže Frenkel, dok su neki ponašali kao svinje, neki su ponašali kao sveci. I to sve naše izbor. Mi biramo. Pa dobro, sad kad već spominjete holokaust, prema tekstovima iz Starog Zavjeta, iz Petog knjižja, znači iz Tora, jel? Vidljivo je kako se sudbina židovskog naroda određuje s obzirom na to kako se židovski narod odnosi prema Jahvi i prema zakonima koje Jahve dao narodu. Pa ako ih je štovao, narodu je išlo dobro. Ako je okrenuo glavu i štovao druge bogove, narod je padao u ropstvo i tako dalje. Doživljavao nesreće. Dakle, u kontekstu te nekakve uzročno-posljedične veze, kako židovstvo onda, odnosno kako judaizam tumači taj holokaust koji se dogodio kao jedno strašno zlo, je li tome onda prethodilo nešto loše što je židovski narod napravio? Gledate, to je jako, jako teško pitanje. Ja mogu kao pravi Židov odgovoriti sa pitanjem. Pitamo gdje je bio Bog u vrijeme holokausta. Pitamo zašto nije zaustavio vlaku. Zašto ne pitamo kak je to da poslije 2000 godina i poslije taj pepeo koji je ostao od holokausta, odjednom dobili smo država poslije 2000 godina koja je danas jedna od najveće sile u svijetu. I to sa manje od 70 godina. Po meni, ja nemam odgovor zašto je to desilo Židovima. Jer ja nisam još postao Božije šef računovodstvo. Ali mislim da puno toga nećemo ni znati. Ne piše nigdje da Bog nama treba da kaže što on radi i zašto on radi. On zna zašto jedan dan zapravo to ono što je Mojsije htio saznati. To piše tamo kad je Mojsije piše pokaže mi vaše lice. Pa pitali su u Talmud šta to znači Mojsije hoće vidjeti Božje lice, šta Bog ima lice, nego kaže da je Mojsije samo htio odgovor na pitanju pravednik, a loše mu je, zločinac, dobro mu je. Kako je to moguće? Prava, nagrada, kazna. Takvu, recimo, diskusiju je Job vodio sa svojim prijateljima, kad je propao u potpunosti, koji su ga tješili, pa se on tamo žali. Oni pokušavaju pronaći nekakav mogući uzrok svemu, a zapravo uzrok svega je, malo ću karikirati, ali mogli bi reći oklada između Boga i vraga, gdje je vrag rekao, evo, uzmi mu sve i vidjet ćeš da ćete se odreći, ne? Za Joba, ne? Da. Job kao, mislim, glavni moto ili ideja knjige Joba je da vidimo providnost Božije koji u kad čovjek ono sve od njega uzima i čak završava sa
bolest na koži, mislim, dnu dna, još uvijek nije prokleo Božje ime. I to je mogao. To su mu savjetovali neki od tih prijatelji. Ali on je izdržao. Bog je dao, Bog je uzeo i neka Božje ime bude blagoslovljen do vijek vjekova. To je ono što se očekuje od pravi vjernik. Jer šta to znači biti vjernik? Vjerovati da Bog postoji samo kad mi ugodno. Ja sam tu puno godine već, ali ja nisam usudio razgovarati sa našim članovima o holokaustu. Trebalo mi jednu 7 godina. Zašto? Zato što, kad gledate naše članovi ovdje, ljudi su izgubili od 5 do 45 članovi svoje familije. I sad, kad ti želiš sada njima dati na neki način kako može biti vjernik iza holokausta, to nije nešto što ideš razgovarati hladno. Zato što to su emocije, to su, ljudi su izgubili svoje najmilije. I sad ti dođeš i njima kažeš, znaš, to što se desilo, ali još uvijek trebaš vjerovati u Bogu. To nije lako. Jer to nije hladna tema. To je tema puna emocije. To su ljudi koji su izgubili ruke i noge. I odjednom ti sada dođeš sa njima razgovarati o budete vjernici. Evo sad kad spominjete vaš dolazak u Hrvatsku, vi ste došli prije nešto više od 20 godina, vi ste rodom iz Izraela. Došli ste dakle u Hrvatsku u kojoj od 1945. nije bilo organiziranog štovanja judaizma. Nije bilo rabina. Što ste vi zatekli 1993. kada ste došli ovdje? Pa kad sam ja došao tu zapravo kao gošćujući rabin 1993. Ja sam zapravo stekao situaciju u kojoj zajednica je bila doista sekularna. Vjerski život nisu baš bili nešto da bi moglo, recimo, kvalitetno opisati. Nije bila molitva. Mislim, sinagoga nije bila aktivna, nažalost. Tu i tamo održalo nekakve službe, ali ne na nivou kako to treba. Jer jednostavno nije bilo znanje. Ne možete niko kriviti zato što formalno, kad govorimo o obrazovanje, nije bilo. Ljudi su jednostavno učili ono što su neki gosti ili oni neki su sjetili nešto od prije rata pa su to prenijeli na ovaj način ili tu i tamo došao neki gošćujući rabin ili predavač koji je nešto prenio. Tako da kad sam tu došao, zapravo, ako govorimo recimo jesti je bilo problem. Zato što košer hrana koja je za religiozni židovi je potrebna, nisam imao ovdje. Trebao sam svaki mjesec ići puniti kofer i vratiti ovdje da imam što jesti. Toliko je o vjerskim, ano, polako. Danas, hvala Bogu, sinagoga je aktivna, redovito služba održava. Danas hrana nije nikakav problem. Zapravo imamo tu više hrana od što neki imaju u drugim državama. Dakle, puno toga zapravo je promijenilo. Židovska škola. Imamo židovska osnovna škola koja već sada 12 godina, prije 12 godina smo osnovali. Ona je jedna od najboljih škole u Hrvatskoj. Jedna ima i 50% nežidovi koji pohađaju tu školu. I mi smo jako ponosni. Ali imamo napokon obrazovanje. Tako možete jedna generacija stvoriti, nova. Dobro, ajmo mi sad malo u teološke dubine. Vjera. Po kršćanstvu i katoličanstvu, dakle, čovjek vjeruje u Boga i ide sa pretpostavkom da će se nešto u skladu te vjere dogoditi. Kako je strukturiran, dakle, u judaizmu odnos čovjeka prema Bogu, dakle, u kontekstu tog, baš ako možemo to naći, nešto što je moguće usporediti sa vjerom u kršćanstvu? Židovstvo, rekao bih, za razlika od kršćanstvo, je židovstvo koji više gleda
taj juristički dio od onaj filozofički. Ne da nema filozofije, i te kako ima, ali filozofija je luksus. Ali ono što je najbitniji je naš život, kako mi zapravo živimo. I kad gledate židovsko pravo, onda imamo samo u petnici Mojsije imamo oko 613 zapovjedi, iz kojih danas neki, bi rekao, oko 300 su aktualni, jer puno su vezani sa hramom koji ne postoji, ali imamo još tisuće i tisuće propisi koji su dio usmena predaja, usmena Tora. Tako da danas zapravo kad gledate kako vjernici židovi žive, oni imaju jako praktički život kad gledate njihova vjera. Njihova vjera nije samo biti dobri, vjerovati u Isus i doći u nedjelju u crkvu. Svaki dan zapravo je pun zapovjedi. Biti židov nije jednostavno. Jako je to teško. Ako netko postane, želi preobratiti, to je jedan jako zahtjevan put. To traje godinama. Kako bi strukturirali, dakle, to obraćenje po judaizmu? Prvo, čovjek bi trebao učiti o židovstvu. Povijest, pa naravno zapovjedi koji treba ispuniti. Onda treba ih prakticirati. Promijeniti način života. Znači, slaviti subota, to nije kao kod vas slaviti nedjelja. To je sasvim, nešto sasvim drugo. Sasvim drugo. Čemu je razlika, recite? Naprimjer, šta vama znači nedjelja? Nedjelja vama je dan u kojim odmarate. Šta to znači odmarati? Vi možete odlučiti da idete u patiju, na more. Malo odmoriti. Vi subotu ne možete usporediti s tim. Zašto? Subota ima svoj aktivni i pasivni dio zapovijeda. Što se pasivni dio? Puno toga je zabranjeno u subotu. Na primjer, ne smiješ putovati, ne smiješ kuhati, ne smiješ paliti svjetlo, ne smiješ puno toga. Nema telefon, nema mobitel, nema televizor, nema radio. A šta onda ima? Imate, sva hrana mora biti kuhana prije subota. Šabat je samo za užitak. Pravi odmor. Nema vožnje. Ne smiješ voziti. Pa onda ćete petak na večer ići u sinagogu, molit ćete, poslije toga ćete doći doma, imat ćete večera sa familijom, pa ćete pjevati, pa ćete govoriti o različitih ideja koji proizlaze iz petnike Mojsije koji čitamo u tom subotu, pa ćemo pjevati, pa ćemo spavati. Ujutro neki uče još nekoliko sati iza večera Toru. Ujutro ćemo probuditi, ista stvar, ići ćemo u sinagogu, jutarnja molitva, pa vratit ćemo doma, posvetit ćemo Boga nad vinom i nad kruhom, pa ćemo ručati, ćemo pjevati, pričati, pa onda ćemo odmoriti poslije podne i pred večer dolazi kraj šabata. To sve je nešto što ne možete misliti kod drugih. A mi inače pričamo zašto brak je u krizi. Pa koliko vrijeme stvarno mi uložimo u našem braku? Koliko u našem familiji, u našem obitelji? Koliko? Koliko sjednemo kao obitelj cijela zajedno, tijekom tjedna? Danas smo svi zauzeti. Od djeca do roditelji. I onda kad želite baš sjesti zajedno, to postane skoro nemoguće. A onda dolaziš do vas i kaže, subota je dan odmor obitelji. Zajedno. Zajedništva. Nema, ja imam planovi, imam dogovor. Nema, ne postoji tako nešto. Svi smo zajedno u subotu. Tako da, to je, sigurno vidite velika razlika. To je sukladno onoj Božje zapovjedi, sjeti se da svetkuješ dan Gospodnji. Jel? Tako je, to je jedan od 10 zapovjedi. Znači, svetkuj dan Gospodnji, otprilike da. Kako mi ga, treba izgledati. Da, tako mi posvetujemo nad vinom i nad kruhom. Kad kažemo blagoslov nad vinom, tako mi posvetujemo. Ali mi ga i čuvamo, kao što piše na drugoj verziji 10 zapovjedi u Deuteronomiju, znači u ponovni zakon. Pišeš čuvaj. Kako se ga čuvaš? Ne voziš, ne pališ vatru, ne pališ radio, mobitel. Isključiš iz
ovog svijeta, iz utjecaja. Cijeli dan ste, znači obitelj je cijeli dan u svome domu. Tako je. Ne izlazi van iz kuće. Ne, možemo šetati u parku, možemo. Dolaze li prijatelji u posjetu? Pa naravno, ja imam svaki subota gosti doma. Nije to nešto što isključuje. Da pače, ja pozovem puno prijatelji da uživaju s nama taj osjećaj šabata i mogu vam reći da puno naše gosti nisu Židovi. Čak da pače, neki biskupi su bili kod meni. Da vidim da osjećaju kakav je to židovski šabat. Sljedeća stepenica u tom obraćenju. Gledajte, mi šabat je, kod nas piše da šabat da zapravo je izvor energija za cijeli tjedan. Kad imate takav šabat, onda jasno je da vaš tjedan mora biti drugačiji. Znači, imamo i puno propisa koji su vezani sa svakodnevnom. Kako mi probudimo? Čim probudimo, mi zahvalimo Bogu da smo vratili u životu. Imate ljudi koji ne probude ujutro. Da li mi smo toga svjesni ujutro? Ljudi probuduju kao da je to sasvim normalno. Uzimaju život zdravo za gotovo. Kad bi čovjek svaki jutro shvatio da je dobio još jedan dan na poklon, ja mislim da njegov dan i sadržaj toga dana bi trebalo biti puno zbiljniji, puno pažljiv, trebao biti puno pažljiv oko šta će napraviti, kako će ponašati i tako dalje. Tako da to je jedna dimenzija života koja naravno ide u kontinuitet. Nije to jedan događaj šabat i onda to nema veze sa cijelom tjednom. To itekako utječe na ponašanje čovjeka tijekom cijeli tjedan, odnosno blagdane pa cijeli život. Pretpostavljam da su tu još neke zapovjedi ili pravila vezano uz neke druge životne situacije i na poslu i odnosu muško-ženskih druženja, situacija, nešto vezano iz dekaloga. Nešto? Vezano iz odnos prema 10 zapovjedi po kršćanskom, jel? Da, ima puno zapovjedi tijekom dana koji se suočimo sa njima. Kao što sam rekao na početku, židovstvo je jedna jako praktična religija. Kako ponašati sa ženom? To je isto jedna tema. Imate ljudi koji uzimaju žene zdravo za gotovo i ne daju njima dovoljno poštovanje. Ili tretiraju ih na neki... Što znači zdravo za gotovo? Znate, biti oženjen nije nešto što bi svaki trebao uzimati zdravo za gotovo. Imate puno ljudi koji su neoženjeni. Nisu uspjeli naći svoj partner. Tako da, mi koji smo u braku, trebamo to cijeniti. Voliti partner je glagol. Voljeti je glagol. To nije imenik. To nije samo emocije. Voljeti znači činiti. A kako, šta mi činimo kad mi volimo osobu? Onda ljudi misle da ako su oni zaljubljeni, jeli, i onda su oženjeni, tu je kraj. I sada polako kreće pad. Zapravo, ljubav je nešto što treba cijelo vrijeme biti aktivan. I to kroz davanje, činjenje. Stalno radiš nešto prema toj osobi. Nažalost, mi danas živimo u jednoj dobi gdje je puno priča o pravama. Ja imam pravo na ovo, ti imaš pravo na ovo, a zaboravimo naše obaveza jedan prema drugoga. I tako dolazi, nažalost, do pada braka. Tako da, kad ja kažem uzimati zdravo za gotovo, znači da sve što mi zapravo doživljavamo, ima neki koji to ne doživljavaju. I mi trebamo onda razvijati jedan osjećaj zahvalnosti. Ali ne uzimati što god imamo kao da to je normalno. To nije, ništa nije normalno. Koji su plodovi, dakle čovjek koji nije živio na takav način, pa u jednom trenutku donese odluku, krene u taj proces i nakon nekoliko godina, kakve se promjene dogode na čovjeku koji je počeo živjeti takvim načinom života? Ja mislim da čovjek koji živi ovako kako sada ja pokušavam opisati, živi jedan potpuno drugi život od ono što
onaj drugi, recimo čovjek koji ne cijeni bilo što u svom životu. I to se vidi kroz toga da čovjek koji je zahvalan, znači koji ima taj razvoj, osjećaj, zahvalnost za bilo što što on ima, onda on s time da on to cijeni, on zna i zahvaliti, zna i raditi, činiti da bi pokazao svoju zahvalnost. I to je nešto što nam jako, jako fali u našoj društvi. Mi ponašamo doista kao sve što mi imamo, da je to sasvim normalno i onda zaboravimo da biti, u biti imati djecu. To nije nešto. Imate puno ljudi koji nemaju djeca. Jadni moraju kroz umjetno plodnja ili čak po neki ne, ni to ne mogu. Mislim, razumijete, puno toga što zapravo ne cijenimo zato što mi mislimo da je to normalno, kod nekih drugih to nije normalno. Evo, prije emisije smo pričali malo o natalitetu. Pa smo, eto, složili smo se kako je situacija u Hrvatskoj kad strašno loša, ne? Pa smo usput dotaknuli pitanje pobačaja kojih u Hrvatskoj se učini 30.000 po nekim procjenama. Što židovstvo kaže o pobačaju i na koji način, kada žena je u nekim dvojima, koje savjete dadete ženi kada razmišlja o tome bili ili ne bi učinila pobačaj? I kakve su, eto, posljedice toga kada je na neki način suočite sa time? Vidite, kad govorimo o pobačaju, neke stvari su doista jasne. Odnosno, židovstvo kaže da kad majka je ugrožena, trudna majka, znači ugrožena, njen život, fizički ili psihički, imate žene koje recimo padaju u depresiji zbog trudnoće, imate žene koje imaju jednu trudnoću, mislim da dijete ima nekakav bolest, recimo da poznato je recimo ova bolest kad je glava od fetusa kreće ovoga povećati i onda to naravno neće ni moći, taj dijete će umrijeti, to je samo pitanje, ali to ugrožava njen život. Onda židovstvo kaže jasno da u slučaju da majčin život su ugroženi, ne samo da smije, nego mora napraviti pobačaj. To je stav židovstvo. Sad, ko određuje opasnost? To nisu rabini, nego liječnici. Ako liječnik, psihijater, će reći da ta depresija može ju dovesti do samoubojstva, treba izvršiti pobačaj. Ako ginekolog kaže da ta žena će umreti ako će nastaviti s tom trudnoćom, treba izvršiti to. To su, recimo, ipak jedan manji broj slučajeva je takav. Ne? Tako dakle, je. Onda dakle, ovaj jedan rašireni slučaj kada žena iz nekih svojih razloga se odluči na takav čin. Tako je. Što o tome kaže? Da. Tako da, jako je to bitno, ono što ste sada baš rekli, da ono što ja govorim, to je mali broj slučajeva kad je zapravo više od 90% slučajeva gdje žene žele pobaciti, to su zapravo zbog socioekonomički razlozi. Znači, ne paše sada dijete, nije bilo planirano sad, ili to je bila greška i takve stvari. To u židovstvu nedopustivo i neprihvatljivo i potpuno identično stav katoličke crkve. Ljudi moraju imati odgovornost, znati da spolni odnosi nije nešto što se tim može ponašati neozbiljno, neodgovorno. Ako je žena postala trudna, onda prema židovstvu taj trudnoća treba do kraja imati. A to što je bila nepažljiva, a onda da pobačaj u tom slučaju postane prevencija za trudnoću, kao što tablete ili takve stvari, to je katastrofa. Ljudi moraju biti jednostavno puno više oprezni sa svojim ponašanjem da bi imali na neki način razumijevanje. Ali to svi mi znamo da žena koja ne želi biti trudna neće postati trudna. Ali to je jednostavno očito sa brojkama koji u Hrvatskoj gledamo, ne?
od više od 30.000 pobačaja, to očito nije nešto što toliko strašno ići i pobacati. Mislim, da ne govorim na samom riziku, da moguće da više neće imati djeca zbog nekakve komplikacije, to je toliko tužno da mi svake godina jedan Karlovac i više ide u pobačaj. Tako da, židovstvo, ja vjerujem da židovstvo se nalazi između crkva i liberalna struja, jer ima razumijevanje za neke slučajevi gdje je majčin život ugrožen. I to jasno. Bez nikakve... Znači, kad treba birati, ako recimo dijete je zdravo, ali rođenjem tog djeteta majka neće preživjeti. Znači, kad treba odlučiti ili onda se odlučuje za majku. To je prije. Ako je došlo do poroda i dijete, naravno, govorimo da je dijete zdrav, jer inače ne bi došlo do poroda. Već prije bi trebalo onda, ako taj dijete koji je nezdrav riskira život majke, onda naravno da treba izvršiti tu pobačaj. Ako on ne riskira majke, to je nešto drugo. Tome nisam rekao, naravno, da treba to izvršiti. Dobro. Idemo sada. Dakle, 10 zapovjedi definira, određuje način ponašanja. U katoličanstvu imamo 7 smrtnih grijeha koji definiraju, kako bih rekao, na neki način karakterne osobine čovjeka. Ne? Dakle, to su oholost, škrtost, bludnost, neumjerenost, srditost, zavist i ljenost. Postoji li nešto slično kao što judaizam koristi kao nekakav model, nekako uvjetno rečeno, psihoanalize ili sociološke analize ponašanja čovjeka? Naravno da imate velika literatura oko, mi zovemo te vrste karaktera, mi zovemo to midot, kako zapravo doći do Božje ljubavi. To znači voljeti Boga. Voljeti Boga ne može doći čovjek koji je grub. Jer čovjek koji je grub ne može baš ni voliti žena. Jer ljubav je nešto jako nježno. A zato inače žene, koji su puno nježni, su puno veći vjernici od muškarci. Pogledajte, odete u crkvi, vidite koliko ima žene, koliko ima muškarci. Odete u sinagogi, pogledajte, ista stvar. Zašto? Zato što žene u startu, zbog njihova nježnost, su puno veći vjernici. Tako da vjera paše sa ono što je nježno. I muškarci više trebaju inače raditi na sebe da bi postali bliži, da kažem, duhovnošću. Tako da to je veliki put doći do Božje, ne Božje strah, poštovane, nego baš doći do njegove ljubavi. To je najveći, naravno, skromnost i puno toga koji se nalazi na put, se nalazi u našem knjige koji bave etikom, odnosno ponašanjem. Što recimo kada se govori o zavisti ili oholosti, bilo koje od tih, kako se u katoličanstvu kaže, 7 smrtnih grijeha, što se nalazi u podlozi toga? Kako biste vi kao, dakle, rabin to protumačili? Ne, eto, kaže recimo, za oholost se kaže u katoličanstvu da je to pitanje neposluha, da je to, dakle, od one prve situacije kada je Adam zapravo odbio poslušati zapovjed Božju Jahvinu. Evo, kako je judaizam, odnosno židovstvo, kako objašnjava suštinu, što je u podlozi tih griješnih načina ponašanja čovjeka? Piše u Mišni, odnosno to je taj dio Talmuda, rani dio Talmuda, da te stvari zapravo dovedu čovjek da ide van rano iz našeg svijeta. Znači, nisu te stvari kad čovjek ponaša sa oholom ili zavist. Te stvari čovjek jednostavno, to ne ide sa vjerom. To ne možeš biti pravi vjernik i biti ovakav čovjek. Znači, ali zato imamo puno zapovjedi. I na neki način židovima je lakše, zato što te zapovjedi koje oni imaju dovedu ih da budu nježni, a dok vjernici koji nisu židovi, a nemaju toliko praktičnih, da kažem, praktična uputstva, njima je puno teže biti nježni.
Mislim da kad gledate židova uopće, vidjet ćete da teško da nađeš među njima okrutni ljudi. To je zato što vjera radi svoje. Sreća i užitak. Moral. Kako bi definirali ishodište? Možemo od morala krenuti. Što je sreća i koji užitak je pravi užitak prihvatljiv? Užitak, ja sam malo prije spomenuo da kad čovjek svjestan to što on ima, da je to velika stvar, užitak od mrvica postane ozbiljna. Ali kad čovjek nije svjestan toliko on ima, nego samo je u neka utrka za više, on ne stigne uživati ono što on ima i ne tretira ga sa poštovanjem, tako da na kraju to je žalosno. Sreća nema ni sreća, ni užitak. Ali čovjek koji ima malo može biti, može u toga uživati puno više, zato što on cijeni ono što on ima. I to je stvar užitak. Šta je užitak? Užitak je da ja ono što ja imam koristim i cijenim da ja to imam. A imate ljudi koji imaju toliko, ali nisu sretni. Zato što jednostavno oni nemaju dovoljno ni vremena misliti na ono što imaju. Oni su toliko okupirani u toj utrci da ne stignu. E, sad bi bilo zanimljivo da nam pojasnite jednu priču koja govori baš o savjesti i o griži savjesti i tom jednom trenutku kada se u čovjeku nešto prelomi. Dakle, priča o Jakovu i Ezafu. Dva brata, Ezaf je trebao biti miljenik Izakov, odnosno bio je miljenik Izakov, ali Jakov je na prevaru s pomoću majke dobio Izakov blagoslov. Nakon toga Ezaf se razljutio i Ezaf ga proganja 10 ili 20 godina. Jakov se skriva, bježi i tako dalje. I kada se Ezaf približava sa vojskom, Jakov šalje najprije sluge sa poklonima da kako bi ga umilostio. Ne uspjeva, nakon toga šalje svoju obitelj, ženu, djecu, da i njih i predaje u ropstvo. Ni to ne uspjeva i na kraju ostaje sam. I tada dolazi nekakav jaki čovjek i Jakov se s njime pohrva. Hoćete ispričati dakle, tu sliku i pojasniti što se tu dogodilo te noći kada su se hrvali taj Jakov i taj jaki čovjek, kada je zapravo Jakov shvatio tko je on, koje je njegovo ime? Da. Kao prvo, Jakovom ponašanje je nešto što svaki od nas bi trebao naučiti. Prvo radiš ono što možeš i onda ideš moliti Bogu. To što je napravio Jakov. On je krenuo s time da je poslao pokloni, pokušao sa poklonima smiriti ga. Drugo, on je podijelio obitelj na dva. Ako će jedan dio stradati, ako će biti rat, onda jedan dio će preživjeti. I onda otišao moliti Bogu. Tako treba ponašati. A ne čim imaš problem, odmah ideš moliti Bogu, a ono što ti još možeš da napraviš, da to ne učiniš. Želiš dobiti na lotu, a ne kupiš ni ono. Nego ideš odmah moliti Bogu da pobijediš na lutriju. To je jako bitno, to učimo baš od Jakova. Kad je Jakov ostao sam, došao je taj anđel Božije. Piše tamo na hebrejskom, to je jako važno prepoznati hebrejska terminologija Biblije, jer sve te prevodi koje mi zapravo koristimo tu i tamo fulaju, nažalost. To je tako kako na talijanskom kaže da je prevoditelj je izdajica, jer uvijek ti si zapravo ovisiš, tvoje razumijevanje ovisi o prevoditelja. Ako on nešto ima, nažalost, puno grešaka i u prevod kršćanske sadašnjosti, što se tiče, jer to su bili prevodi sa grčkom, sa latinskom, a ne sa hebrejskom jeziku. Uglavnom, kad Jakov ostane sam, piše da je borio s tom Iš. Iš to znači anđel. To nije bila i nije mogla biti borba između dva dvojica ljudi. Ne radi se, i to komentari naše puno tu pričaju, to je bila jedna borba u duhovnom smislu između ono što Jakov predstavlja u svijetu, ono
taj židovski židovstvo i taj Esav što on predstavlja u svijetu. I Jakov je pobjedio, kao što ste na kraju piše, ali oštećen sa nogom. Nije bilo lako. Da, tekivu je. Tekivu je. I zato mi ni jedemo, tako piše, do danas taj živac u nozi, ne, u but, od životinje. Do danas židovi to ne jedu. Ali to, šta predstavlja Esav? Esav predstavlja, to je Rim. Naše komentari usporedu toga Esav sa kultura Rima, koja je bila materialistička itekako. Najmaterialistička kultura koja je bila. Je li da bi povratili? To što je bilo Esav. Židovstvo gleda ono što je dobro je lijepo. A dobro, Jakov je na prevaru. Oni prevarili su Izaka, dakle podvalili su Jakova, a Izak je mislio da je to Esav. Kako da to objašnjavate? Vi ne smijete zaboraviti da je Izak je bio slijep. Neke stvari nije vidio. Dok Rivka, žena njegovo, ona vidi kako Esav zapravo je muljao, puno toga pravio kao da on slijedi sve, a Icak je bio jako sretan što je Esav bavio poljoprivredom. Jer Icak, za razlika od oca, on je, mislim, Icak kao oca svoje, on je bavio poljoprivredom. I tako piše tamo malo prije da je on sadio, tako da za njega Esav izgledao kao kontinuitet. Dok je Jakov baš nije čuo. Piše da Jakov sjedi u šator. Šta je, sjedi u šator i učio. Ali taj dio on ne vidi. Ali majka vidi ono što tata ne vidi. Mi svi znamo. Tata je okupiran i danas. Tata je glavni izvor hrane doma, jer mora hraniti dom. A mama je ta koji gleda detalje. I ona vidi i zna što ima ona kući. Zanimljivo je sada u toj priči. Dakle, u priči piše da se je on hrvao sa tim anđeom. Pukla mu je osim toga tetiva. Znači, to je bila i nekakva i fizička borba ako je do toga se dogodilo. Pred zoru taj jaki anđeo gubi snagu. To je zanimljivo jer često puta kada se opisuju nekakvi depresivni napadi, neke muke koje čovjek ima kroz noć kada vodi borbu sam sa sobom na neki način, pred zoru te muke nekako kao da slabe, kao da napad popušta. I onda u trenutku kada je borba gotova, taj anđeo ga, oni bez riječi se bore, nema nijedne riječi između njih. I onda ga, na kraju ga anđeo pita kako se ti zoveš, ne? Da. I kroz to ime on zapravo određuje njegov identitet, nomen est omen. Hoćete još taj dio malo pojasniti? Zašto je trebao uopće ići sa zorom? Zašto? Kažu komentari da je on morao otići zato što svi anđeli sa zorom trebaju da pjevaju Bogu. A on je bio dole sa Jakovom. On je morao žuriti, vratiti da stigne biti sa svima kad pjevaju Bogu psalmi. Ali on je zatekao dole i zato je zamolio da ga pusti da ide, a Jakov nije htio, nego je htio da on ga daje blagoslov. To što on nije htio ni dati blagoslov, to pokazuje kakav je to predstavnik Esava, koji ni blagoslov teško mu dati. Šta je dati blagoslov? Jel to ti košta nešto? Ja vam dajem blagoslov, ako će to biti dobro, fino. Ako ne, ništa nisam ništa izgubio. Mogu samo tebi nešto dobro napraviti. A onaj nije bio čak u stanje da kaže blagoslov. To je na neki način pokazuje šta on predstavlja u svijetu. I onda rekao, ti od sad nadalje ćeš biti Izrael, a ne Jakov, zato što si, ako prevedem to sa hebrejskog, ti si sa ministrima ili sa vodećima borio i pobjedio si. I od tada zapravo mi se zovemo sinovi Izraela. Jeli? Mi smo, znači, 12 plemena koji su sinovi Jakova,
su postali sinovi Izraela, jer on je dobio ime Izrael. I to, na neki način, odgovornost. Jakov, za razlika od Isaka i Abraham, je taj koji je imao 12 djeca koji su postali plemena. To su očevi židovskog naroda. To je bilo negde 4000 godina prije unatrag, ako bi ja danas računao. 2000 godina nakon toga se onda dogodio jedan drugi događaj, rodio se Isus Krist. E sad tu postoje različita, jedna dugačka povijest, dakle, različitog gledanja na osobu i značaj Isusa Krista. Pa možete nam, eto ovako, sa vaše pozicije reći, pojasniti kako je viđenje judaizma, tko je bio i kako, na koji način ocjenjuje se, dakle, Isus Krist. Prije nekoliko godina izašla jedna knjiga ovdje koju je napisao Jakob Neusner. Zove se Rabin razgovara sa Isusom. Prevedena na hrvatskom, bio sam čak na promociji. I zapravo ta knjiga koju je Rabin Neusner, Rabin je da napisao, dobila recenzija od pape. Znači, u toj knjizi on ide teološki raspravljati sa Isusom sa velikom poštovanjem. Jer Isus kao osoba ne može niko o njemu govoriti ništa loše. Dapače, u moralnom smislu, u puno toga on je bio neki ideal. Ali gdje kreće zapravo rasprava? Gdje kreće razlika? Kad Isus kreće, ili da kažem prema knjigama Novog Zavjeta, on kreće govoriti o tome da se neki zapovjedi, židovski, ne, od pet knjige Mojsije, da se nije to toliko bitno. Nije toliko bitno što jedeš, nego ono što izlazi iz tvoga usta. Tako dalje. Takve stvari. Ali to zapravo neprihvatljivo, zato što važno je i to što izlazi iz tvoje usta. Ali nije manje važno što ulazi u tvoje usta. Ako Bog je rekao da ovo smiješ jesti, ovo ne smiješ jesti, ne možemo mi doći i reći nije bitno ono što je rekao Bog na početku, a to što smiješ, što ne smiješ jesti, nego važno je samo ono što izlazi. Važni su oba. Tako da tu krenula taj teološka razlika koja je dobila puno veća dimenzija sa Paulus i Petrus kasnije, kad je zapravo sve je otkazano, znači i obrezivanje i subota i tako dalje. Ali bitno je reći da Isus kao osoba ili kao rabin je bio čovjek koji je, niko nije, nećete naći nigdje da piše baš o njegovu, recimo, moralnom karakteru. Nije bila, rasprava nije o njegovom moralnom karakteru, nego o teologija, o promjeni zapravo, u teolozi koji je on doveo ili njegov, ljudi koji su u njegov ime nastavili, doveli do tu promjenu. Dobro, recimo, kada sa pozicije židovstva čitate tekstove Novog Zavjeta sa porukama, mislima, izvan konteksta ako se ulazi u ovo što ste naveli u neke polemike vezano uz Mojsijeve zakone, kako onda ocjenjujete, recimo, te misli, te riječi koje ili Isus izgovara ili kasnije učenici, njegovi evanđelisti tumače? Ja kao prvo moram reći da ja, što se Novog Zavjeta, nisam doma, nisam stručnjak. Ja više bavim Stari Zavjet i Židovima. Inače, Stari Zavjet je jedina knjiga koja ima taj nivo u svetost koji mi učimo, ali pretpostavljam da nećete, da sve što se ćete naći u Novom Zavjetu koji opisuje te moralne, da kažem, moralne nekakve smjere koje Isus vodi ili izaslanici koji to vode, to je nešto što židovstvo ne bi imala ništa protiv, da pače, to je nastavak neke ideje iz Staroga Zavjeta.
Da, evo tu imam neke rasprave, neki židovski filozofa, kaže Martin Buber, o Isusu kao velikom bratu kojem pripada veliko mjesto u povijesti Izraela ili istraživač Isusa David Flusser kaže sa Isusom Židom može naučiti kako se moliti, postiti, ljubiti bližnjega. Ili rabi Shalom Ben Gurion kaže Isus je sigurno jedan od središnjih likova židovske povijesti vjere, no on je u isti mah dio naše sadašnjosti i budućnosti kao i proroci hebrejske Biblije i tako dalje. Ne? Mislim da to manje više što sam rekao, jeli? Da je Isus kao karakter, nema tu ništa sporno. Mi nećete naći ništa protiv ono što je on predstavio u moralnom smislu. Gdje kreću razlike i gdje kreće teološka rasprava, te promjene u teolozi koje on zapravo do njih vodio ili ljudi u njegovo ime vodili do te promjene. Tu je kreće zapravo cijela razlika. Da. U kršćanstvu se za Židove kaže da su oni starija braća naša. Ne? Da li vi onda, recimo, gledate na kršćane kao na mlađu braću? Gledajte, naravno, zato što, mislim, to su riječi papa, koji je to baš upisao na ovaj način, da Židovi su bili stara braća ili taj stara maslina, i tu je na neki način i promijenio cijelu antisemitičku doktrinu koja godinama u crkvi vladala, da Židovi nemaju više kontinuitet u teološkom smislu, da to je promijenilo. I to zapravo, čim Židovi su postali stara braća, onda itekako smo vezani, dijelimo jednu sudbinu u ovom svijetu. Tako da, naravno da ja osjećam prema kršćanima doista blizak u tom smislu, jer kršćani nisu odrekli stari zavjet. Oni su dodali novi zavjet. Oni ne kažu da stari zavjet nema veze ili to ne postoji ili to nema, nego oni su donijeli još jednu knjigu, Novi zavjet, i tu je ono što nas veže, taj stari zavjet, koji zapravo je početak i kršćanstvo. Jer na neki način svi kršćani prvih su bili Židovi. Nisu kršćani postali od vakuma ili postali su od neki drugi narod. Nego to su svi bili Židovi. Zato na neki način kršćani koji ne znaju dovoljno o židovstvo, zapravo otkud kreće kršćanstvo, zapravo nisu do kraja svoj korijeni naučili. A tako da mi sa našim stranom itekako da znamo šta to znači. Dobro, da čujemo malo što kažu moderni židovski proroci u ovom današnjem trenutku. Dakle, znamo za te proroke tamo iz te starozavjetne predaje. Međutim, sasvim sigurno je bilo raznih poruka kroz svo to vrijeme progonstva i do ovih nekih novih vremena kada je židovstvo konačno dobilo i svoju institucionalnu formu kroz državu Izrael. Pa kakve su dakle te neke poruke za ovaj današnji trenutak? Što se događa sa čovjekom u ovom današnjem trenutku? U kom pravcu treba se dalje kretati? Naše proroci, to su biblijski proroci, znate. Zadnji proroci koje židovstvo ih smatra proroci, to su bili Hagaj, Zeharija i Malahija, koji su živjeli u 5. stoljeća prije nova era. Znači, ali njihovi riječi doista imaju do danas nekakve poruke, ali ne samo u moralnom smislu, nego i u pravnom smislu. Puno toga učimo kako ponašati, na primjer, u subotu od proroci. Ne baš od 5 knjige Mojsije. Jer, kao što sam rekao, u 5 knjige Mojsije nemamo sve propisi. Nego imamo, na primjer, u subotu ne smiješ nositi ništa. Osim ako si doma ili ako si u haustor, ali ako izlaziš od tvoje kuće, da ideš ne znam gdje,
ne smiješ nositi ništa. Kud to se uči? To se uči od proroci. To piše kod Jeremija. Kako se kupi zemljišta? To piše kod Jeremija. Znači, propisi o kupoprodaji zemljište, to su pravne stvari. To učimo od proroci. Znači, kad je Abraham kupio zemljišta ili kad Jakov kupio zemljišta, piše kupio zemljišta. A šta je, kak? Ne piše. A onda imamo Jeremija koji je bio u zatvor i dobio proročanstvo kupiti, prodati i kupiti, i on je pozvao svog bratić i napravio ugovor, sve svjedoci, sve što je potrebno kad se radi o prodaji nekretnine. Znači, sve što je potrebno za danas i za buduće, rečeno je. Dakle, ništa novo pod kapom nebeskom. Da. Osim ne možemo maštati šta će dogoditi. Ni proroci nisu znali da ćemo u tehnološkom smislu voziti auto ili da ćemo letiti avionima. Takve stvari nisu oni mogli maštati, ali oni su nama dali puno propisa i naš posao je da život 21. stoljeća uskladimo sa njihovim riječima. Na kraju smo našeg razgovora. Gospodin Dadon, hvala vam lijepo na gostovanju i zanimljivim pričama. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za danas. Vidimo se ponovo za tjedan dana i doviđenja.